Pozdrav ljudi, u današnjem videu pričat ću o tome kako nastaviti s napretkom kada ste pomislili da ste dosegli svoj genetski maksimum, iskoristili svoj potencijal te došli do granice do koje možete napredovati. Po meni to nije moguće, granica ne postoji, postoji samo brzina napretka. Obraditi ću glavnu stvar zašto stajete s napretkom, zašto se događa stagniranje, zašto vaša kilaža ne ide naprijed. Pa da ispričam jednu priču, ljeti uvijek manje jedemo svi, te kada dođe jesen, kada krenemo sa masom, uvijek nabijemo više kila. Pomislimo, ljeti se manje jede, zimi pojačamo hranu, zato kilaža ide naprijed. Ali to u neku ruku i nije baš istina. Ja kada sam bio na natjecanjima prije godinu i pol dana, držao sam dijetu negdje oko 2 mjeseca, 2,5, te je bio u kalorijskom deficitu duže vremena. Unosio sam ugljikohidrate veoma malo, te moj inzulin nije imao potrebe da radi na tom nivou kao kad sam na masi. Nakon natjecanja i sve te dijete sam krenuo naglo masu, te planirao sa 80 kg hvatati 90. I to se dogodilo u veoma kratkom roku, od mjesec dana, te su mnogi ljudi pomislili da sam uzeo nešto, da kako mogu nabiti 10 kg u tako kratko vrijeme. I onda sam shvatio poslije toga da je to stvar inzulinske osjetljivosti. Dugo sam bio u kalorijskom deficitu, te svaki komadić hrane koji unesete tada kad ste na definiciji, a trenirate i jedete proteine visoko, vaše tijelo iskoristi za energiju i za očuvanje mišićne mase ako to radite pravilno. I što se dogodi kada krenete u masu? Vaša gušterača je bila jako osjetljiva na lučenje hormona inzulina tada. I kada krenete naglo sa velikim unosom ugljikohidrata, vaša gušterača sve to razgradi u jetri i u mišićima i prima, znači ja to volim reći laički sisa. I što se dogodi ljudima koji su dugo u masi? Njihova gušterača postane tupa na lučenje hormona inzulina i koristi samo onoliko koliko njoj je potrebno. I onda višak sprema u masne naslage. Sad bih spomenuo jednog youtubera Niksa Zizu, jer vidim da ga često prozivaju masan si, uvijek imaš isto kila i tako to. Što je kod njega stvar? Što on nikada nije otišao u kalorijski deficit na duže vrijeme, to jest odradio definiciju. Te njegovo tijelo nema razloga da raste, jer su mu treninzi, možda ih mijenja, ali mu je prehrana stalno ista, stalno je u kalorijskom suficitu ili održavanju. Te njegovo tijelo nema potrebu da generira veću mišićnu masu, to jest kilažu. Jer da on tijelu da razloga da ga šokira promjenama, isto kao kad mijenjate frekvencije treninga, tako trebate mijenjati frekvencije prehrane. Jer tijelu morate davati razlog da raste. Ja volim odraditi u toku mase usred zime neke mini cut, znači mini dijete od 7 dana. Ako ste gledali moj video gdje poziram nakon 7 dana low carb dijete, možete primijetiti kako sam srezan donekle, a pun. Zato što sam 7. dan odradio punjenje, glikogen se vratio u mišiće, oni su izgledali veći, a forma je ostala normalna. Ja sam šokirao tada svoje tijelo, te svoju gušteraču, naglim spuštanjem ugljikohidrata. Ona nije znala šta se dešava, te iskorištavala sve ono malo što sam joj davao tih 5 do 6 dana, jer je prije toga navikla na puno ugljikohidrata. I onda šta se dogodi kada njoj dajete malo, ona iskoristi sve to jer misli da neće više dobijati. I onda nakon 7. dana opet date puno i ona kaže opet šta je ovo, moram i ovo razgraditi, i onda opet usisa to. Što znači da kad stalno dajete velike količine ugljikohidrata, ona koristi samo koliko njoj je potrebno ako otupi na lučenje inzulina, te ostatak sprema u masne naslage. Što znači, da zaključim ovu temu, morate mijenjati frekvencije prehrane nakon nekog vremena. Ne možete biti godinu do 2 na masi. Jedino u početku ako imate premalo kila u odnosu na svoju visinu, onda možete loviti kilažu, sve dok ne dođete u
razmjer visine i kilaže, na primjer 80 kg na 180 cm. Čim to pređete, morate razmišljati o nekim dijetama, promjenama, da date tijelu razloga da se mijenja. To bi bilo to, nadam se da sam vam pomogao sa ovim informacijama i do sljedećeg puta, vidimo se i lijep pozdrav.